administracije. Sigurnost je definitivno na nivou i to je bilo primarno, ajmo to tako reći. Mislim, u ovom sustavu se ne nalaze svi podaci od građana. Ako ste primijetili, ja sam iz ovog sustava šetao u različita tijela državne uprave. Znači, ovo je sustav koji mi omogućava hodati okolo. Tako da podatke o mom zdravlju, mojim liječnicima i dalje štiti Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, a ne ovaj sustav. Ovaj sustav štiti identitete građana i tu definitivno se jako puno posvetilo pažnje sigurnosti. S druge strane, centar cijelog sustava čine API, Skarnet i FINA, a u jednoj, drugoj, trećoj tvrtki, kompaniji, ustanovi, kako god se nalazi, danas jako, jako puno ekstremno bitnih podataka koji se štite, tako da ću i ovo štiti bez problema. A drugo pitanje je cijena sigurnosti. Znači, ugovori su objavljeni javno, Vlada ih je objavila javno, cijena je, čini mi se, oko 24 milijuna u iduće 3 godine. To je znači koliko? 8 puta 3, 24. I još nekih ostatak, 5-6 za budući razvoj, za ostalih usluga i napredak sustava. Znači, ukupno nekakvih 30 milijuna za iduće 3 godine. To je 10 godišnje. Imate ih na jednoj sjednici Vlade, apsolutno javno objavljene, sa cijenama, stavkama, totalno.